pozdrav svima, mi smo Nina i Borna. Mi smo napravili aplikaciju koja služi za bolje informirane građane kako bi oni pravilno zbrinuli otpad i kako bi otpada bilo sve manje i manje. Dakle, kao što vidite ispred našeg inkubatora, možete zateći ovu sliku, ulica puna smeća, isto jedna vrsta divljeg odlagališta, jer su ljudi nedovoljno informirani, nisu svjesni da se otpad može razvrstavati, da postoje određena mjesta gdje otpad ide i postoje razne informacije, ali raspršene su i da postoje jedno univerzalno mjesto gdje bi građani mogli naći sve te informacije. I mi predlažemo rješenje putem mobilne aplikacije koja se zove Recikliraj, znači putem te aplikacije građani mogu naručiti odvoz otpada i isto tako se educirati na kojega način pravilno zbrinuti. Dakle, zašto smo pokrenuli sve ovo? Zato što imamo prekrasnu prirodu koju ne želimo izgubiti, želimo da takva i ostane. I mi smo razvili kompletno funkcionalnu aplikaciju koja nije na App Store-u, ali bit će večeras. Dakle, ovo je sve što se može napraviti s aplikacijom. Dakle, građani mogu pregledati sva reciklažna dvorišta i otoke u Hrvatskoj. Mogu pregledati i prijaviti divlja odlagališta, ukoliko ih zateknu. Isto tako mogu naručiti odvoz otpada sa svoje adrese, sa našim partnerima. I isto tako mogu se informirati o svim vrstama otpada i pravilnim načinima kako ga zbrinuti i šta s njim napraviti. U drugoj fazi ćemo uvesti znači, mogućnost da građani organiziraju vlastite ekološke akcije i da pozovu svoje prijatelje putem društvenih mreža. Zatim, indeksirat ćemo sve nadležne službe za zbrinjavanje otpada, znači s njihovim informacijama, adresama, brojima, telefona itd. I isto tako, u aplikaciji će obuhvaćati znači, druge akcije osim samih što se tiče zbrinjavanja otpada, dakle bit će unutra i vezano za eko hranu, za razmjenu sjemenja, za proizvode organskog porijekla, za što smo stavili, za urbane vrtove, permakulturu itd. I razvili smo također i poslovni model, dakle moguće je razviti partnerski odnos sa firmama koje se bave odvodom otpada. Tako je, evo tu smo naveli primjer kako bi to izgledalo kad bi Metis bio naš partner. Osoba unese svoje podatke, kontakt i tako dalje, navede o kojoj vrsti otpada riječ i naruči odvoz sa svoje adrese, a firma ga kontaktira. Oko dalje dogovora znači za termin. I znači naša vizija je da se građani više pokrenu, da čiste za sobom i ne samo za sobom nego i za drugima, znači da organiziraju razne akcije i da promičemo jednu kulturu održivog razvoja. I za kraj jedna misao, zemlju nismo naslijedili od svojih predaka, već smo posudili od svoje djece, zato moramo čuvati.